Na današnji dan prije točno dva desetljeća počela je jedna od najznačajnijih vojno-oslobodilačkih akcija u Domovinskom ratu. Akcija Maslenica ostaće upamćena po oslobađanju Zadarskog zaleđa i povezivanju juga i sjevera Hrvatske. Jubilarna 20. obljetnica obilježena je u Zadru gdje uključujemo Šimu Vičevića. Šime, ovogodišnje obilježavanje čini se prošlo je s dosad najviše dostojanstva. Da, upravo tako. Prisjećanje na akciju Maslenica ovdje u Zadarskom kraju uvijek izazove velike emocije. Bilo je tako i danas. Naravno, prije svega tu su tužne uspomene zbog svih izgubljenih života, ali ove godine, za razliku od prošle godine, po prvi put se osjetio i optimizam i ponos. Prije svega zbog dolaska po prvi put generala Ante Gotovine, jednog od ključnih zapovjednika u akciji Maslenica. General je najprije jutros položio vijence za sve žrtve, a onda se sastao s prijateljima suborcima i podijelio ta ratna događanja. Detalje o svemu ima Marko Vračić. Među prvima je stigao na gradsko groblje. Odmah su krenula pitanja kako ste se na današnji dan 93. osjećali, generale. Mlađe, puno mlađe, puno jači. Jedan od zapovjednika operacije za sve poginule suborce položio vijenac, istaknuo je zatim vrijednost akcije. Pa, operacija Maslenica je spojila sjever i jug naše domovine i to je bio glavni cilj. Također nam je donijela niz iskustava koje su nam omogućile da jačamo naše oružane snage. Maslenica je nakon niza obrambenih poduhvata bila prva oslobodilačka akcija naših snaga, u tehničko-taktičkom vojnom smislu izuzetno važna. To se očitovalo kroz niz operacija posle, kroz sve bitke koje su slijedile do konačnog oslobađanja naše domovine. Oslobođena su tada u siječnju 92 četvorna kilometra zemlje. Sudjelovale su najpripremljenije kopnene i zračne snage te ratna mornarica. Srušen je bio Maslenički most, a zemlja razdvojena. Borbena djelovanja počela su 22. siječnja. Već do 27. slobodni su bili Masleničko Ždrilo, Zadarsko zaleđe, Zračna luka Zemunik te Brana Peruča. U akciji je život izgubilo 127 hrvatskih branitelja i njihovi suborci, prijatelji i kolege. Danas su im došli odati počast. Prisjetili su se zajedničkih trenutaka. Ne znaš koliko, kakvim snagama oni raspolažu, ali su mi bili spremni, tako da smo ih i mi njih iznenadili, akcija uspješno. Bilo je dosta žrtava. Ostalo mi je sve iz, od samoga početka do samoga kraja, jer kasnije kroz operaciju Maslenica onda smo išli dalje mi na jug oslobađati našu teritoriju. 20 godina prošlo je od Maslenice, akcije na koju je ponosna Hrvatska. Šime, posjet generala Gotovine i u ovoj prigodi je izazvao veliku pozornost. Osim njega, u Zadar je stigao i cijeli državni vrh. Koje su njihove poruke? U Zadru su bili predsjednik Josipović, premijer Milanović s ministrima, kao i predsjednik Sabora Josip Leko, a priliku za posjet nije propustio ni predsjednik najveće oporbene stranke u Hrvatskoj, HDZ-a, Tomislav Karamarko. Moramo primijetiti, i vlast i oporba dobili su veliki pljesak prisutnih, a državni čelnici zahvalili su svim braniteljima i poručili da je akcija Maslenica, da ona ima zapravo jednu od presudnih važnosti u stvaranju hrvatske slobode. Kako je protekla svečana akademija danas u Zadru, pogledajmo u prilogu. Pjevalo se ovako i davne 1993. Prije svega, zahvaljujući uspjehu hrvatskih branitelja. Hvala vam što ste učinili Hrvatsku sposobnu za tako veliki i važan cilj. A to je život u miru i slobodi. Dva desetljeća kasnije, u istom su ga redu proslavili i vlast i oporba. A ovako se slavilo prije dva mjeseca, kada je iz svijeta stigla potvrda da se Hrvatska branila pravedno. Time je i akcija Maslenica potvrđena kao legitimna. Tom presudom Hrvatska država je oslobođena odgovornosti iz optužnice koje su implicirale da smo barbarska država. Maslenica je ostala veliki simbol pobjede. Ponos i sjećanje suborcima su vratili stari osjećaj. To je ovo uvijek emotivan trenutak za sve nas koji smo bili pripadnici Hrvatske vojske. Velika je bitka, slažu se mnogi, uspješno dobivena. No mnoge Hrvatskoj tek predstoje, posebno u odnosima sa susjedima. Očekujemo da se ne potpaljuju niske strasti, jer to na ovim prostorima gledamo već 150 godina. Za državni vrh to još uvijek nije dovoljno. U Europskoj uniji, kažu, stav ćemo morati i sami promijeniti. Hrvatska nije pravedna jer još postoje repovi rata, još postoje repovi privatizacije, još uvijek ima onih koji misle da na račun drugih mogu steći bogatstvo.
Uzore u pravednosti Hrvatska ima u Domovinskom ratu, u onima koji su živote dali za slobodu. Eto, vidjeli smo, veselo je bilo u Zadru i svečano, ne samo danas, nego i proteklih dana, jer akcija se počela obilježavati još proteklog vikenda. Dakle, dani koji su iza nas obilježeni su i maratonom i mimohodom branitelja i žena, kao i njihovim pričama iz Domovinskog rata, ali sve naravno samo uz jednu poruku da se nikad ne zaboravi. O 20. obljetnici vojne akcije Maslenica izvijestio je Šime Vičević.